Dobar vam dan, dragi gledatelji, i dobrodošli u emisiju Metropola. Moj današnji gost je gospodin Luka Oman, predsjednik udruge Prijatelji životinja. Dobar vam dan i dobro mi došli. Hvala, lijepi pozdrav vama i svim gledateljima. Evo, bliži nam se novi 10. po redu VG sajam. Kada će se održati i što sve građani mogu očekivati? Moram priznati da jedva čekamo, ali vjerujem i mnogi koji znaju što je VG sajam ili oni koji su sad tek prvi put čuli, ali mislim da već puno ljudi zna. 10. je jubilarni sada nakon evo svih ovih izolacija. Definitivno ljudi jedva čekaju jedno predivno događanje na Trgu bana Jelačića. Cijeli dan od 8 do 8 na večer VG sajam će ponuditi mnoštvo degustacija, promotivnih prodaja, a sve se vrti oko veganskih proizvoda i veganske hrane. I definitivno će moći jako puno naučiti. Naravno i direktno probati sve, ali tu ćemo biti i mi da damo direktna iskustva što je to veganska prehrana, zašto je ona danas toliko bitna, zašto se o njoj toliko priča i vezano zbog klimatskih promjena i zdravlja i naravno životinja i zašto je ona zapravo jednostavna, odnosno zašto to nije nekakav bauk, naročito danas kada evo milioni ljudi se itekako, ako već nisu vegani, itekako približava i svjesni su da zapravo su veganski proizvodi, proizvodi za sve i da im se treba približiti i uvrstiti ih što više u svoju prehranu. Zato je to, VG sajam je tako i koncipiran da bude zanimljiv, ali da naravno i pokaže konkretne stvari što se to zapravo može pojesti u veganskoj prehrani. Održit će se na glavnom zagrebačkom trgu od 8 sati ujutro do 20 sati, 8 sati navečer. Do tada ćete sve spremiti do tog 15.6. i pripremiti? Već spremamo punom parom i moram priznati se jako veselimo i mi izlagači i evo i ljudi nas zovu čim su vidjeli prvu najavu ovoga. Naravno, evo, veselimo se svi, mislim da će biti odličan. Evo, lani se pokazao zaista ono baš pravom lijepom veganskom oazom na Trgu bana Jelačića. Mislim da će ove godine biti još bolje zato što imamo onih dobrih stvari na koje su ljudi navikli, jedva čekaju da vide, ali imamo i neke nove stvari kako bi i dodatno privukli ljude da razmisle o veganskoj prehrani, da se približe i da ono što je najvažnije direktno naprave neki korak. Nije nekad dovoljno samo razmišljati, se ljudi kažu znam da je to dobro, joj, znam da je izbak okoli, znam, ali evo budem i onda ovo je način kako da približimo ljudima da zapravo naprave jedan mali korak. Da li to bilo evo da počnu kupovati sojino, rižino, zobeno ili neko drugo biljno mlijeko ili da malo prošvrljaju po dućanima i vide da zapravo u dućanima ima od kobasica, ćevapčića, ražnjića, pljeskavica, ne znam čega nema, da je zapravo ovoga vrlo jasna i vrlo dobra zamjena za životinjske proizvode, a da je potpuno biljnog porijekla, bez kemikalija, prirodno i da ćemo naravno time pomoći i okolišu i vlastitom zdravlju i naravno životinjama. To puno pokreće ljude kad vide da zapravo evo, svojim obrokom, svojom odlukom, svojim odabirom zapravo svakim dan u trgovini mogu odlučivati u nečijem životu i to vrlo pozitivno. I na neki način VG sam kao i ZG VG su vrlo pozitivne manifestacije koje bude u ljudima nekako spoznaju da kao pojedinci možemo učiniti jako puno. Je li izazovno bilo organizirati takav sajam u ovo vrijeme kad kao brojevi padaju koronavirusa i oboljelih ili? Pa je, izazovno je uvijek, ali moram priznati da u svakom slučaju sada još i više. I mi isto još radimo od doma i tako sve to još uvijek drugačiji nekako ovoga način rada. Tako i izlagači s kojima se dogovaramo, svi malo drugačije funkcioniramo, to u svakom slučaju, pa još i veći izazov. Ali će biti zato još veće veselje dok čekati sve građane i gledat koliko sa interesom obilaze štandove i koliko su zapravo zainteresirani. I mi to vidimo zaista. Svakim danom sve više je građana koji su svjesni da do promjene mora doći, pričamo o klimatskim promjenama, globalnom zatopljenju. Neće nam biti dobro ako se ostane samo na priči. Moramo stvarno konkretno djelovati. Evo, mi smo sad i povodom Svjetskog dana zaštite okoliša uputili jedan poziv građanima da ga obilježe upravo edukacijom o veganskoj prehrani, o tome koliko zapravo stočarstvo, odnosno proizvodnja mesa, mlijeka, je nevjerovatno
utječe i na glad u svijetu i na nestašicu pitke vode i na uništavanje okoliša i kisele kiše i na naše ekosustave, bioraznolikost i tako dalje. U ogromnom, stvarno ogromnoj mjeri. A opet s druge strane se vratimo na pozitivu, koliko mi možemo tome zaista doprinijeti. Ne ono, a neko će drugi. Mi to možemo i na neki način želimo potaknuti ljude da se može i da svaki od nas ima tu moć promjene. Možda ne možemo evo sad kupiti svi električne automobile, ali za to trebamo veliki novac. Ali u suštini na vegansku prehranu možemo preći odmah i to će nam biti onda još i jeftinije i zdravije i uštedit ćemo na liječenju samih sebe, pomoćemo okolišu i naravno spašavat ćemo životinje. Znači to je stvarno nešto opipljivo. Ono, svaki naš doprinos se direktno osjeti i mi ćemo ga čak sami osjetiti na svojim tijelima. Evo, to je stvarno nešto lijepo i sve više ljudi zaista to prepozna i to nam je drago. Evo, zašto biti vegan? I koje su one namirnice koje konzumiraju zapravo vegani? Da, to je interesantno. Uvijek se priča što vegani ne jedu. A zapravo bi možda trebalo više pričati što vegani jedu. Naime, vegani ne jedu meso, mlijeko, jaja, med. Dakle, sve namirnice koje potječu od iskorištavanja životinja na bilo koji način. Evo, jasno je zapravo i sama pobuda. Dakle, ne žele sudjelovati u iskorištavanju životinja, ali sve više ljudi ima mnoge druge razloge zašto oni prelaze na veganstvo. Nekog potakne upravo pogled u klaonicu, samo jedno malo zavirivanje u takvu jednu prostoriju krvi i klanja je sasvim dovoljno da kaže ja o tome neću sudjelovati. Nekima je naprosto taj jedan brutalni odnos prema životinjama, definitivno ono točka na i gdje kaže ok, ljudi smo u 21. stoljeću, mislim to nam stvarno ne treba. Ali mnogi sada upravo zbog ove ekološke krize itekako uče i gledaju koliko se primjerice troši pitke vode. Znači, razmjeri su strašno veliki. Primjerice, evo ga, za jedan komad mesa potrebno je potrošiti 15.000 litara vode. Dok recimo za 1 kg žitarica ili nekog povrća, to otprilike kreće oko 100 litara vode. Znači, to nije ono duplo, to je zaista ogroman razmjer koliko je nevjerovatno rasipna hrana životinjskog porijekla. Jednostavno, direktno glad u svijetu je povezana sa našim jedenjem, našom navikom jedenja namirnica životinjskog porijekla. Jer je logično da svu hranu koju uzgajamo, umjesto da je direktno iskoristimo ta polja za našu ishranu i za ishranu gladnih ljudi, mi tovimo životinje. I to je jako veliki broj. Ljudi možda nisu svjesni o čemu se radi. Radi se o preko 80 milijardi životinja svake godine. To je tako velika brojka da se ljudi uopće ne mogu predočiti. Zato ja volim više nekako u pozitivu to pretvoriti i reći. Pa možemo si predočiti da svojim vlastitim načinom života možemo spasti čak 10.000 živih bića. Samo mi u svom vlastitom životu. Evo ga, to si možemo predočiti i definitivno nešto strašno negativno pretočiti u pozitivu. Naravno, mnoge pokreće zdravstveni razlozi, bilo evo sportaše da budu uspješniji u sportu, postižu bolje rezultate, jer naravno veganska hrana bolje oporavlja mišiće, bolje gradi mišiće i jednostavno se postižu bolje rezultati. Ali i ljude koji jednostavno ne žele, kako da kažem, živjeti da pola života budu bolesni, jer danas nije bolesti, su uglavnom vezane za naš način prehrane. I zaista, evo, u Hrvatskoj se primjerice jede mesa čak 7 puta više nego za vrijeme Jugoslavije. To je jako, jako loš trend. Jednostavno se te reklame, se oko nas, a ta dostupnost i zapravo to pojeftinjenje namirnica životinjskog porijekla, ali lažno, kroz subvencije i tako dalje. Logično, ako razmišljamo, pa vidimo, ne znam, nekakva meso pileta, koje košta, ne znam, nekakvih 20 kuna kila, mislim, pa nemoguće, pa sami resursi da uopće to pile postoji su veći, a da se još ubroji ovoga i sama hrana i štala i nafta i sve ostalo, prijevoz, nemoguće da dođemo do 20 kuna. A dok recimo neko povrće koje doslovno raste iz zemlje, onda može koštati više. Dakle, vidimo da nije sve onako kako je prikazano i jednostavno, evo, mi molimo ljude da sami razmisle, da pročitaju. Danas imamo Google, lijepo protražiti koji su razlozi za veganstvo. Ima odličnih filmova, evo Game Changers, film koji je jako puno ljudi zaista dao da si razmišljaju, ali potaknu na promjenu.
Kaospiracy, znači vezano za okoliš, koliko je nevjerovatna činjenica da doslovno uništavamo našu prehranu, našu naviku prehranu planet, koliko ljudi uopće recimo neke stvari ni ne povezuju, primjerice puno. Pričamo o tome da se prašume krče. Ljudi možda ni ne znaju ono zašto se to radi. Nažalost, upravo zbog jedenja mesa, mlijeka i jaja, odnosno zbog ispaše životinja novih i novih, pa onda sadnju soje kojima hranimo opet te životinje, a onda je zemlja iscrpljena i ide se na nove hektare. Znači, ne krče se zbog namještaja ili sličnih stvari, nego upravo zbog naše prehrane. Dakle, razloga je jako puno. Neka svako nađe svoj razlog, jer ja bi sad potrošio cijelu emisiju da navedem sve. Ali kažem, neka sam zainteresirao nekog da malo progugla, da evo posjeti našu web stranicu prijatelji-životinja.hr i zaista nađe strašno velike razloge zašto bi danas ne samo trebali biti vegani, nego zašto je nužno da svi o tome razmislimo. Bez obzira ćemo se mi zvati vegani ili ćemo naprosto početi koristiti isključivo namirnice biljnog porijekla, to je sasvim nebitno. Znači, bit svega i cijele priče veganstva su zapravo te biljne namirnice. Ja. Tu dolazi i povrće i žitarice i koje su zapravo ona najglavnija neka namirnica koja možda i ljudima kada probaju taj vege burger, onako zamiriši na meso. Da, sad smo došli do toga, ok, sad smo što ne jedemo, ali što jedemo. I u suštini, vegani jedu isto, bi se rekli ljudi koji jedu meso. Na neki način sličan je taj obrok, isto jedu, ne znam, varivo s grahom, samo unutra nije kobasica, nego je recimo veganska kobasica koja je, na primjer, od nekih žitarica, mahunarka napravljena i ona je sa začinom tako napravljena da zapravo podsjeća na meso. I to je danas stvarno uz toliko napredovalo, kako po receptima koje ljudi mogu i mijenjaju i po internetu, tako naravno i industrijski, dakle, su prepoznale tvornice da se može napraviti nevjerovatan proizvod koji potpuno po svom okusu, mirisu, teksturi izgleda kao meso, a da zapravo to nije. Baza je, na primjer, grašak. Onaj famozni burger koji krvari, dok ga pečemo i sad ga već razne tvornice slične rade, je zapravo na bazi graška. Na bazi graška i začina, soko cikle da dobi boju. Znači, to su zapravo prirodni trikovi i dođemo do toga da zapravo zaista, da nam neko ne kaže to jedemo i mislimo kako smo sada se najeli mesa, jao, kako će nam biti, a u stvari bit će nam dobro, bit će i životinja dobro, bit će i okolišu dobro, jer možemo mirne savjesti uživati u takvom jednom obroku, ali naravno te zamjene su samo okusne zamjene, one nisu nutritivno bitne. Mi možemo naprosto se hraniti, zapravo može se reći onako kako su se naši stari hranili, te namirnice možemo naći na tržnici, znači mnoštvo žitarica, povrća, voća, gljive, mahunarke kojih je mnoštvo, sjemenki, zaista evo sve što nam biljno carstvo daje, možemo ovoga iskoristiti za proizvode i za jela. I često ljudi ni sami nisu svjesni kako se stvari koje su navikli jesti mogu napraviti u veganskoj varijanti. Pa i sarme recimo i ne znam neke stvari koje onako na prvu ne zamislimo, ali u stvari kad gledaš da je bit sarme upravo to zelje u koju motamo, na primjer, pa se može motati umjesto riže, ne znam, sojne ljuspice ili grah, na primjer, i nešto. I ona će upravo zbog načina pripreme dobiti vrlo sličan okus. Znači, to će biti sarma. Dapače, mnogi su upravo prelaskom na veganstvo otkrili nevjerovatne okuse nove. Koji su rekli, ajme, super da sam postao vegan, svi bi ovo propustio u životu. Vrhunac bi mi bio ono mrtvo pile i okolo krumpiri i mislio bi to je vrhunac ovoga nekog obroka. Tvarno, kad se počne istraživati sve te žitarice i sve te mahunarke i te stvari koje su primjerice nas i stari jeli, zato sam se na to, a mi smo ih nekako zapustili, ko primjerice slanutak koji je izvrsna namirnica, to sad samo ovako kao primjer navodim, mnogi čak ono nisu ga nikad ni probali, a iz njega se može napraviti vrhunske stvari, od popečka, od variva, od namaza, zaista evo, svaka takva biljna namirnica priča svoju priču, evo. Moglo bi se tako reći, ali svako može i stvarati svoje priče o tome i naravno da će uživati ne samo okusom, naravno za sve treba navika, svaka promjena to zahtijeva. Zato mi imamo onaj takozvani vege izazov
koji ima itekako svoju svrhu. A to je da svaka navika mora proteći određena dana da bi se promjena dogodila. Mislim, primjela bi se moglo reći. Jer naravno ono jednom nešto probaš i sad, ništa od toga. Nakon mjesec dana, evo to je taj VG izazov, stručnjaci su rekli da je to dovoljno za nekakve stvaranje novih navika. I zaista, to je uvijek tako u životu. Neko vrijeme mora proći. Inače, evo, kad sam već spomenuo VG izazov, on se nalazi na veganopolis.net stranici. To je besplatan servis gdje svako zainteresirani može posjetiti veganopolis.net i upisati svoj mail, dakle, za dobivanje VG izazova. Dakle, 30 mailova koji će svaki dan pristizati sa receptima, savjetima, razlozima za veganstvo, preporukama za dobre knjige, knjigama predivnih i na našem tržištu, a i naravno vani ko zna engleski, ali evo stvarno i na hrvatskom jako divnih knjiga. Evo ga, izdana je recimo prošle godine knjiga Kako postati vegan. Predivna jedna knjiga, vrlo moderno napisana, koja objašnjava u suštini sve razloge i na jedan pristupačan način prilazi upravo ljudima koji možda još ni ne razmišljaju o tome da bi nešto mijenjali, misle da je baš dobro tako kako je. I recimo ove godine knjiga Te divne životinje, predivna knjiga koja govori o tome koliko smo jako slični sa životinjom, upravo tim osjećajima koje dijelimo s njima, načinu komunikacije, izražavanju raznih osjećaja od ljubomore, ljutnje, žalosti, ali naravno i tuge i sreće i sve ono što zapravo i mi sami radimo, isto tako kako i oni vole slobodu i svoju obitelj, svoje prijatelje ili s nekima se baš ne slažu. Dakle, vrlo jedna lijepa knjiga koja nas u stvari uči da smo svi dio ovog svijeta i da jednostavno na taj način trebamo živjeti. Živjeti i pustiti druge da žive. Naravno, u knjizi osim toga govori vrlo, vrlo praktično pred kraj knjige o tome kako možemo kao pojedinci čuda napraviti, doslovno utjecati na sebe, na obitelj, na prijatelja, a onda na kraju i na čitavo društvo, pa i zaustaviti klimatske promjene o kojima sad puno, puno pričamo. Evo da se vratim, mi smo čak sa saborskim zastupcima svi poslali ekobrošure, ona se može i na našoj web stranici naći, Hrana i ekologija, koja pokazuje nevjerovatnu povezanost upravo naše prehrane i opstanka planeta općenito. Kako nas na njima, tako i drugih životinjskih vrsta. Da razjasnimo gledateljima, svi oni koji možda su u dilemi, što je zapravo veganstvo, a šta je vegetarijanstvo. Koja je razlika u tome? Jer često puta ljudi znaju brkati ta dva pojma. To je dobro pitanje da se razjasni. Naime, evo ja ću vrlo jednostavno reći. Vegetarijanci ne jedu životinje. Znači, ne jedu ribu, ne jedu meso, znači proizvode od životinja. Vegani su zapravo isto vegetarijanci, ali su otišli korak dalje u istom smjeru. Često se nazivaju čistim vegetarijancima ili tako. Zapravo se želi reći da oni izbjegavaju sve što je životinjskog porijekla. Dakle, i mlijeko koje nastaje znači od životinja, dakle moramo imati kravu da bi dobili mlijeko, ona to mlijeko ne daje, mi ga uzimamo, teliće, odvodimo u klaonicu da bi mi onda to mlijeko pili koje je zapravo namijenjeno njoj. Ti razlozi nisu uvijek samo etički, znači nekad su naprosto razumni. Sve više ljudi razumije da mlijeko nije namijenjeno našoj vrsti, da svaki sisavac ima različitu sastav mlijeka koje je namijenjeno jedinkama te vrste i da je logično da onda se to odražava i na naše zdravlje jer pijemo nešto što nije namijenjeno. Kad to još pretvaramo u primjerice sireve, znači koncentriramo to negativno, što je za primjerice teleća pozitivno, ali nije za nas jer takav sastav nije prilagođen nama. To znamo i po tome da će svaki pedijatar reći da kravlje mlijeko nije dobro davati malim bebama, mogu dobiti krvavi proljev i tako dalje, ali nekako zanemarimo taj glas razuma i zapravo uzimamo nešto što definitivno nije za nas, što je prirodno, ali prirodno za teliće. Kao što je kozje za kozje, kao što je pseće za male štence. I ne pada nam na pamet da si stavljamo u kavu pseće mlijeko. Rekli bi ajme, ali kao kravlje je u redu. No danas zapravo imamo nevjerovatne alternative. Naravno da mi bez mlijeka možemo, ali možemo ga i zamijeniti vrlo jednostavno sa sojenim, rižinim, zobenim i ne znam sad, danas na tržištu ima zaista za svakog. Uvijek treba reći ne na prvu. Znači,
isprobajte, ima puno toga. Nekom će se sviđati Rižino, neko Zobeno, neko od ovog proizvođača, neko... Ma sad stvarno ima. Znači, dati slobode, dati vremena i isprobavati. I naše tijelo, a bome i životinje, okoliš bit će nam zahvalni. Malo truda zaista se isplati, a evo, mi se nadamo sa našim servisima, poput VG izazova i ovoga, naravno i tekstovima na našoj stranici i preporuku knjiga i filmova koje dajemo, ali isto tako i sa organizacijom Kako VG sajma, koji, evo, ponavljam, bit će 15. lipnja i očekujemo sve. Bez obzira da li ih zanima veganstvo ili ne, dođite. To je nešto što, kak da kažemo, vas nosi čitav život, što jedemo. Od tog ne možemo pobjeći. To jednostavno nas, hoćemo, nećemo, mora zanimati. Koju hranu nosimo, kako ona dolazi na stol, kako ona utječe na nas, na životinje, na okoliš. I naravno ZG Vege, koji, evo, Vege sami najavljuje ZG Vege, on će se održati u prvom tjednu 9. mjeseca, dakle 3., 4., 9. Moram priznati da smo i to uzbuđeni, jer prošle godine ga nije bilo zbog situacije i naravno da sad jako, jako trijepimo hoće li biti ove godine, ali naravno razmišljamo o svemu pozitivno, pa tako i o tome. Vjerujemo da ćemo se naći na ZGVG festivalu, a ta će biti stvarno ono ludi provod, jer svi koji kažu, evo, ljudi dolaze iz drugih država da posjete ZGVG i kažu ono, isplatilo se svaki put, svaka ono uloženo i vrijeme i novac, jer ispune se pozitivnom energijom, upravo tom vjerom da kao pojedinci možemo napraviti puno kako za sebe, tako i za druge. Mi uvijek volimo reći stavite se u poziciju drugog, stavite se u poziciju jednog telića, jednog malog praščića koji jednako trčkara okolo kao i neki pas ili mačka. Malo probamo razmišljati kako svoje stvari, ne mora sve biti tako je bilo prošli 100 godina, pa neću ja mijenjati, nego promjene su bitne. Tradicije mogu ostati tradicije, ali se one mogu modernizirati, mogu se promijeniti, poboljšati i tome svime težimo, da nam bude zapravo bolje, kako nama, tako i životinjama. Nadam se da smo definitivno nekome barem malo približili što znači veganstvo i da barem pokuša biti vegan na tih 30 dana što taj VG izazov nudi. Ja vam želim svu sreću i na sajmu VG ovome i u rujnu koji će se održati i stvarno sve najbolje u realizaciji ostalih projekata. I hvala vam na gostovanju. Hvala vama puno na što ste me primili i dali šansu da pričam o našim projektima. I naravno zahvaljujem već svima koji su se javili za volontiranje i na VG sajmu i na ZG VG-u. Jednako smo uzbuđeni kao i naši volonteri i pozivamo sve. Kako na naše sajmovi festivalo, tako i na VG izazov. Izazivamo vas na pozitivu. Odlično, hvala vam puno još jednom. Hvala i vama, dragi gledatelji. Bila je ovo još jedna emisija Metropola. Sljedeći susret zakazujem za tjedan dana, a do tad srdačan pozdrav.